Rođena u Mongolskoj imperiji u 13. stoljeću, prapraunuka Džingis Kana. Kutulun je bila kćerka Kajdukana, mlađeg brata Kublaj Kana, slavnog osvajača i vladara Mongolske imperije. Kako je odrasla, Kutulun se usavršavala u borilačkim vještinama, postajući iznimno jaka i vješta u jahanju i borbi. Kada je njezin otac Kajdukan umro, Kutulun se pridružila vojsci svog brata Ordu, koja je ratovala protiv njihovog strica, Kublaj Kana. Kutulun je pokazala svoje vještine u borbi, pobjedivši sve protivnike koje su joj poslali u susret. Njezina snaga i sposobnost su postale legendarne u Mongolskoj imperiji. Međutim, Kutulun je također bila poznata po svom odbijanju da se uda za bilo kojeg muškarca koji nije uspio pobijediti u borbi protiv nje. Iako su mnogi muškarci pokušali osvojiti njezinu ruku, Kutulun nije odustajala od svog zahtjeva. Prema legendi, svaki muškarac koji bi izazvao Kutulun na borbu i izgubio, morao bi joj dati između 10 do 100 konja. Ovaj običaj bio je sastavni dio mongolske kulture, a Kutulun je, prema pričama, uspjela skupiti zavidan broj konja tijekom svoje karijere kao ratnica. Prema jednoj priči, Kutulun je odabrala svog izabranika na svoj način i udala se, a prema drugim tvrdnjama Kutulun se nikada nije udala jer nije pronašla nikoga tko bi bio dovoljno jak da je pobjedi u borbi. Ipak, bez obzira na to koja je priča istinita, činjenica je da je Kutulun bila jedna od najpoznatijih i najhrabrijih ratnica u mongolskoj povijesti, koja je svojom hrabrošću i odlučnošću zadivila mnoge ljude u svoje vrijeme i postala legenda koja se prepričava i danas.